Iz katekizma Katoličke crkve broj 548. Znakovi što ih Isus čini svjedoče da ga je Otac poslao. Oni pozivaju na vjeru u njega. Onima koji mu se obraćaju s vjerom, on daje ono što traže. Tada čudesa učvršćuju vjeru u onoga koji vrši djela svoga Oca. Svjedoče da je on Sin Božji. Ali ona mogu biti također povodi i sablazni. Ne idu za tim da zadovolje znatiželju i želje nečeg magijskoga. Premda su mu čudesa tako očita, Isus je od nekih odbačen, optužuju ga čak da djeluje uz pomoć demona. Jedna je stvar pojmovno uobličiti kraljevstvo Božje, a druga stvar doživjeti kraljevstvo Božje, osjetiti ga, vidjeti ga i kušati. Ne smije pojmom biti određeno iskustvo, nego iskustvo mora određivati pojam. Inače ne bismo od same zbrke pojmova uopće mogli stjecati nova iskustva. Kako je Isus prikazao svoju stvarnost, da je mogao reći među vama je. Isusova je posebnost u tome da iznosi kraljevstvo u prispodobama iz prirode i čovjekova svijeta. Iz njegovih prispodoba naziru se perspektive kraljevstva koje nije moguće izreći nijednim pojmom. U bogatstvu prispodoba otvaraju nam se oči za ljepotu i širinu božanskog kraljevstva. Isusova ozdravljenja su čudesa kraljevstva Božjega. Kod Isusa riječi i djela čine cjelinu. Prispodobe su o kraljevstvu Božjem komentari njegovih ozdravljenja bolesnih, njegova zajedništva s grešnicima i njegove solidarnosti s narodom. Događaji između Isusa i bolesnih, odbačenih i siromašnih stvarna su iskustva kraljevstva Božjeg. Prvo što ljudi prema evanđeljima na Isusu zapažaju jest iscjeliteljska moć božanskog duha. Stoga se prema evanđeljima ljudi u Isusovoj blizini ne očituju grešnicima, kao kod Pavla, nego kao bolesnici.